U davna, davna vremena, kada je umro dobri kralj, zli vještac je prigrabio krunu za sebe. Da bi spasio život, mladi princ Bistrijan je pokušao pobjeći pred vojnicima, a da mu je pomogao dobri čarobnjak Finius. Tako je princ Bistrijan postao čarobnjakovim pomoćnikom. Već prvog dana je naučio da čarolija može biti i nezgodna. Iz te čarolije nastala su 3 mala čudovišta. Bubu, Lulu i Brzi. Njih 3 i mladi princ Bistrijan nazivaju se mali čarobnjaci.